Na ovo zadnje pitanje bi ja volio znati odgovor. Nema čarobnog štapića, tržišna smo ekonomija i svaki pravni subjekt ili trgovac pojedinac koji u pravni promet stavlja robu određuje njegove cijene. Taj aspekt sam već dosad komentirao u smislu poziva našim građanima, potrošačima, da svaki dan imamo priliku kazniti one koji nas neopravdano dižu cijene, koji se neopravdano bogate na naš račun. I dalje mislim da je to najbolji mehanizam. Mi smo relativno mlada demokracija, relativno mlada tržišna ekonomija i naše tržište nije toliko razvijeno, a i nije toliko veliko. I onda imamo te devijacije koje se događaju, ali mi smo opet tu ključni faktor koji može postaviti se na taj način da svakodnevno prilikom izbora proizvoda, prilikom izbora trgovca odlučujemo kome ćemo dati svoj novac. Nemaju svi tu mogućnost, u manjim mjestima nema toliko mogućnosti izabira trgovina proizvoda. Sad, ne znam, par tisuća primjera, mi izvadimo jedan, pa to je izuzetak, nije pravilo, slažem se da je to u nekim mjestima tako i zamislite sad kada bi regulirali sve proizvode pa da dođemo u tu situaciju da nemamo proizvoda na policama, kao što je ovaj primjer što navodite, recimo kad imate suženu mogućnost, suženu ponudu u određenim mjestima gdje trgovci ne nalaze interes imati više dućana zbog fizibilnosti takvih objekata. Ministre, s obzirom da kažete da je to najbolji mehanizam... Vezano za ovu cijene, to je listu ograničenih cijena proizvoda, mislim da ćemo sljedeći tjedan imati konačnu odluku, analiziramo trenutno stanje na tržištu i vjerovatno ćemo dodati na listu jedan broj proizvoda koji su u svakodnevnoj upotrebi naših građana, a čije cijene su drastično skočile u proteklo vrijeme. Isto tako razmatra se skidanje s te liste nekih proizvoda koji nisu održivi za proizvodnju, a dominantno se odnose na naše proizvođače, pogotovo mala obiteljska poljoprivredna gospodarstva koja po tim cijenama ne mogu proizvoditi, to jest namiriti sve troškove te. Obzirom da me pitate vezano za visinu cijena, onda vjerovatno znate gdje su visoke te cijene. Ja kao ministar, ne, ali kao potrošač znam i uvijek analiziram i cijene i specifikaciju tih proizvoda i uvijek se trudim kupovati domaće proizvode. Ministarstvo u krugu svojih nadležnosti poduzima i takve radnje. Imali smo i sastanke sa Agencijom za zaštitu tržišnog natjecanja i apelirali na kontrole i oni rade svoj dio posla, izriču i kazne koje nisu tako male. Malo je tu tehnologija djelovanja agencije kompleksnija nego se čini, ali oni doista rade svoj posao i kažnjavaju neodgovorne trgovce. Da li može više? Pa ja uvijek mislim da može više i da može bolje, uvijek. Nikad to nije dovoljno, ali jedna agencija regulira cijelo tržište. A mi svakodnevno kao potrošači, koliko god nas ima u Hrvatskoj, prilikom posjeta dućanu odlučujemo gdje ćemo kupiti, šta ćemo kupiti i kome ćemo ostaviti svoj vrijedno stečeni novac. A na taj način, osim što kupujemo proizvode, možemo kažnjavati trgovce koji su neodgovorni. Evo konkretno na primjeru kave, spominjali ste na početku čarobni štapić. U ovom slučaju kava koja je drastično poskupjela i to zbog cijene na svjetskom tržištu, ugostitelji kažu da oni nemaju mogućnosti nego poskupiti cijenu tog napitka koji svi znamo da je u Hrvatskoj vrlo popularan u kafićima. Praktički od nove godine teško je naći kavu ispod 2 eura. Oni kažu da imate mogućnosti, predlažu smanjenje nekih poreza za koji kažu da postoje praktički samo u Hrvatskoj kada gledamo cijelu Europsku uniju. Ministar Primorac nije nažalost danas mogao doći, ali evo to je jedno rješenje. Treba li zahvatiti u poreznu politiku? Ili da i kavu sami pravimo doma? Ali ako je na svjetskom tržištu, jedino koje sadite doma, ako je na svjetskom tržištu poskupila, kao što kažete, ona je poskupila evo ako pečete doma ili kuhate. Opet bi bilo jeftinije, ali dobro. Da. Pa evo, upravo vi ste postavili pitanje i dali odgovor. I vezano za cijene kave na svjetskom tržištu, ali i šta to u tom lancu
u kojem nam serviraju tu kavu od čega se sastoji sve ta cijena. Porezi. Predlažu smanjenje PDV-a. Naveo sam vam primjer Italije, a mislim da su oni veći uživači u kavi od Hrvata. Kako su regulirali tu cijenu. Na nama je svima da odlučimo. Država se tu trudi sa više aspekata. Regulirali smo sve ključne sastavnice svakodnevnog života kako bi naši građani što manje osjetili inflatorne pritiske, kako bi što bolje prevladali ove krize koje su na svjetskom, globalnom nivou. To ćemo raditi i dalje i vjerujte mi, standard, interes hrvatskih građana je na prvom mjestu ispred svega.